Pozdrav svima. U ovom videu ću vam pokušati izračunati koliko košta izrada kocke kada sami to radite doma. Evo, ja sam jučer napravio jednu. Vidite kako super izgleda. Ovo je kalup. I sada ću vam izračunati koliko točno košta jedan kubik materijala. Potreban nam je jedan kubik agregata, to jest kamene mješavine, koja je otprilike 17 eura po kubiku i prijevoz je negdje oko 30 eura. Ovisi gdje živite, koliko ste udaljeni. I što nam je još potrebno, cement, otprilike idemo 340 kg da bi beton bio malo bolji i da bi sama kocka bila čvršća i bolja. Vreća košta oko 5 eura, 25 kg, znači potrebno nam je oko 68 eura. I što nam još treba, to je plastifikator. Pošto nema kupiti jedan litar posebno, pa ima negdje oko 5 litara, to je negdje oko 15 eura. Ali možete otići u najbližu betonaru i zamoliti da vam prodaju jedan litar i to bi vam bilo dosta povoljnije. I isto tako potrebno je nabaviti oko 6 kalupa. 6 kalupa je dosta za jedan kvadrat kocke. Ovi su kalupi dimenzija 40 puta 40 cm. Svaki kalup košta otprilike 10 eura. Za 6 kalupa nam treba 60 eura. To je negdje oko 190 eura ukupno. I potreba nam je platol. To je ulje sa kojim premazujemo sami kalup. I ono košta negdje oko 15 eura za 5 litara, a isto tako možete otići u najbližu betonaru ili građevinsku firmu da vam iziđu u susret i prodaju 1 litar. 15 eura, to je 205 eura troška za jedan kubik materijala i sve što je potrebno za izradu kocke. Od jednog kubika agregata od prilike možemo napraviti 120 ovakvih kocki, što je dovoljno za prilike 19 do 20 kvadrata. A kad to sve preračunamo, trošak za jednu ovakvu kocku je 1 euro i 70 centi. Za jedan kvadrat je potrebno 6 ovakvih kocki, a sami kvadrat izrade košta oko 10 eura. I što više kvadrata pravite, cijena svakog kvadrata je niža, što zbog samog prijevoza materijala, što zbog bolje iskoristivosti plastifikatora i samog ulja. I to je to. U idućem videu ću vam pokazati točno kako se izrađuje kocka. A ukoliko vam se ovo sviđa, možete se pretplatiti na moj kanal. Hvala vam i pozdrav!